Efežanima 4:25. Zato odbacite laž i govorite istinu, svaki sa svojim bližnjim, jer smo udovi jedni drugima. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, postać, put, istine i život. Evo, naslov za ovaj šort bit će što kraći, ne mora biti dugačak, nema potrebe agresivne vijesti. Vidite uvod videa, ovog šort videa, prelijep i poučan stih iz Biblije, knjige na knjigama, što je apostol Pavle rekao, da imate o čemu razmišljati i da ne budete zavedeni, znate. Evo, stvarno je nešto nevjerovatno. Agresivne vijesti na internetu, Facebooku, koje kakvi portali, znate, evo ja ću se bazirati na hrvatsku. Što pišu i to su pod navodnicima hrvatski portali, nisu, znate, ko stoji iza toga, ko zna. Uglavnom, stvarno nešto nezdravo. I zanimljivo je, piše iz minute u minutu vijesti, iz minute u minute, pazite, to je gotovo ne iz minute, nego svake sekunde samo izliječu lažne vijesti. I vidi se u komentarima koliko su ljudi opterećeni, znate, stvarno opterećeni. I oni koji razmišljaju svojom glavom, znate, uznemireni su, a i oni ispravnog mozga. I nevjerovatno je koliko ima onih jako puno ispravnih mozga i što je nevjerovatno da oni vjeruju u sve to što piše, te laži, znate. I pazite ovo iz minute u minutu što piše. Znači iz minute u minutu pa naslov i onda samo nadodajte, treba znati to pročitati, iz minute u minutu laži, znate, nevjerovatno nešto. I onda u komentarima dolazi do sukoba, naravno, verbalnih. I evo, neki dan sam pričao, pazite koliko to utječe na ljude, sa ženom slučajno. I dotakli se tih agresivnih vijesti i lažnih, kaže žena, to je agresivne vijesti, to utječe na mene, žena se onako sa svake strane na sljepočicama, znate, trlja se ovako, znate, vidite, žena uznemirana, nešto nevjerovatno i utječe na psihu i što je to vrlo opasno, te lažne vijesti na te ljude, što im to tako utječe na psihu, onda ti ljudi neki prihvate laž, znate, kao ono bude im dosta svega i im to prihvatiti, užasno, znate. Eto, toliko za video, budite pozdravljeni, budite oprezni, ne dajte se zavesti, to je to, pozdrav.